Do prvog dana proljeća ostalo je manje od tjedan dana, no proljetne temperature ugodno su nas iznenadile još u veljači. S njima su stigle i proljetnice, skupine biljaka koje se vežu za kraj kalendarske zime i početak proljeća. Što se tiče njihove brojnosti, na našem području ima više od 10 vrsta. Razlikujemo uglavnom ove koje rastu u nizinskom dijelu od ovih koje rastu u brdskim dijelovima županije, iako postoje neke koje su, znači, nastanjuju oba tipa terena. Najpoznatiji među proljetnicama su jaglaci, visibabe i ljubičice, no postoje i one vrste koje su javnosti manje poznate. Poput, ne znam, proljetnog drijemovca ili močvarne kaljužnice koje su, znači, tipične za poplavne terene, znači poplavne šume. Što se tiče brdskih terena, tu imamo, znači, veći broj kukurijeka, zatim, ne znam, jetrenka, bijela šumarica i u višim dijelovima, recimo posebno u ovom našem rezervatu šumske vegetacije, pasi zub je jedna od zanimljivijih vrsta. Novi zakon o zaštiti prirode koji je na snazi od srpnja prošle godine više nije tako rigorozan što se tiče branja proljetnica. Njime je naime ukinuta kategorija zaštićenih vrsta. Znači, ostale su samo strogo zaštićene vrste, kategorija strogo zaštićenih. Ove zaštićene u koju su spadale veći broj proljetnica je zapravo ukinuta, čime se smanjuju ograničenja kod njihovog branja. Kategorija strogo zaštićenih znači da ih se nipošto ne smije dirati, brati niti presađivati. U toj skupini je biljka kockavica, specifičnog izgleda, a ugrožena zbog gubitka vlažnih livada na kojima raste. Jedino su kao strogo zaštićene vrste ostale one vrste koje su endemi u Hrvatskoj, koje su ugrožene, znači koje su u crvenoj knjizi Republike Hrvatske, ili ako su to biljke koje su u Europskoj uniji ugrožene, možda kod nas u Hrvatskoj nisu, ali su onda zbog europske legislative i kod nas uživaju takav status pa su strogo zaštićene. A što je s klasičnim proljetnicama poput jaglaca i visibaba? Zakon je tu sada blaži, pa je dopušteno njihovo branje, čak i presađivanje. Tu isto uvijek upozoravamo ljude, znači da imaju nekakvu mjeru u tome branju proljetnica i uvijek je ljepše ostaviti u šumi ili na nekakvoj livadi proljetnica tako da ih i drugi mogu vidjeti, fotografirati I uživati u njima. Ipak postoji određeno ograničenje u zakonu gdje se zabranjuje uništavanje proljetnica do te mjere da se ugrozi njihova populacija. Osim brige o zaštićenim vrstama biljaka i životinja, javna ustanova za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima provodi i različite projekte. Prošle godine tako je otvoren informacijsko-edukacijski centar Stan na Gajni, a u proljeće planiraju otvoriti i poučnu stazu. Poučna staza će imati 10 punktova i sačinjavat će informacija tabli o biljnom životinjskom svijetu, o autohtonim pasminama i tradicijskoj gradnji koja se nalazi tamo. To smo planirali otvoriti za dan voda ili dan šuma 21. i 22. mjeseca, međutim vodostaj Save je visok i još uvijek je Gajna pod vodom, tako da ne znam da li ćemo uspjeti u datumu kojem smo to planirali, ali table su gotove, postulja su napravljena i čim nam vrijeme bude dozvolilo, mi ćemo postaviti tu poučnu stazu. Na području županije čak je 22 tisuće hektara zaštićenog područja. Uz šumske rezervate Prašnik i Muški bunar, tu su i ornitološki rezervati Jelas i Bara Dvorina, te tri zaštićena krajobraza Jelas, Polje Gajna i od 2010. Pašnja Kiva. Osmo zaštićeno područje i mali dio Lonjskog polja koji zahvaća zapadni dio županije.